Zajednica Krista Kralja djeluje već 15. godinu u ovom gradu. To je zajednica koja se počela okupljati mlade, počela okupljati s vremenom, kažemo mi, od 7 do 77, onako. Ljude dobre volje koji žele, evo, živjeti i promicati kršćanske vrijednosti. To mi je cilj. Susretu nas bude po 100-tinjak, sada već prije to krenulo kao mali broj, od 12 vremenom smo narasli na, evo, na broj od 100-150 ljudi. I evo, bavimo se razno raznim projektima, znači od ovo već treća godina što radimo skazanje živih jaslica, imali smo prije 2 godine ispred katedrale i nekako, evo, prepoznati smo i od turističke zajednice i danas smo ovdje da upriličimo isto to. Naravno, u pozadini uvijek leži onaj duh vjere što nas zapravo i okuplja kao zajednicu i onda vjera bez djela je mrtva, pa smo krenuli u grad. I smatramo da je ovo zaista važno iz jednog jednostavnog razloga što u današnje vrijeme zapravo Božić se slavi bez slavljenika. Za nas je to rođenje Isusa Krista i mi to želimo vratiti u svijest ljudi, u mentalitet ovog današnjeg svijeta koji je sve više okrenut materijalnom, možda i nekako proslavi onoga što zapravo u svoj biti Božić nije. Božić je, evo, rođenje nebeskog kralja. Mi imamo naš slavljenički tim unutar zajednice koji će animirati svojom pjesmom i glasovima, a imamo i glumački dio koji će uprizoriti zapravo cijelu priču o rođenju Isusovom. Kako se to zapravo nekad zbilo, mi to pokušavamo u našim mogućnostima prikazati, kako je to sve skupo izgledalo da bi gledatelj mogao doživjeti zapravo tu blizinu tog događaja kojeg mi slavimo već koliko 2017 godina. Mi svake godine dorađujemo tu predstavu obzirom na prostor u kojem se nalazimo i event u kojem sudjelujemo. Tako da, prošle godine smo imali žive životinje, sad nije baš da je situacija takva, ali evo, uprizorit ćemo sa više od 20 kostimiranih ljudi koji imaju svaki svoju ulogu, pa tu su od same svete obitelji, nadalje pastira, kraljeva, pa i evo, običnih ljudi koji su živjeli možda u to vrijeme i bavili se svojim poslovima. Pa moja uloga je u pjevačkom dijelu, mi smo zbor Anđela koji prati pjesmom prikaz koji se događa na pozornici. Znači sve pjesme prate scenu koja se događa u tom trenutku i svojom pjesmom u biti dajemo prostora glumcima da plešu, pjevaju, pozivaju ljude da uživaju u ovom događaju. Pa zaista jedno ispunjenje, znači jedno duhovno ispunjenje i rast u vjeri, u molitvi i to je jedna baš lijepa nadogradnja i zajednica općenito je jedan slavljenički tim, imamo divan tim mladih ljudi u zboru, tako da zaista jedna divna atmosfera. Thank you.